da su ljudi socijalna bića govori nam podatak da je potreba za bliskošću i povezanosti zapravo jedna od osnovnih ljudskih potreba. Iako ona možda nije u jednakoj mjeri izražena kod svih ljudi, svi zapravo imamo potrebu kontakta s drugim ljudima. To ostvarujemo kroz nekakav bliski i topao odnos s drugima, a kada malo pogledamo zapravo se odnosi nalaze svuda oko nas, u obliku prijateljstava, kroz obitelj, partnerske odnose, a isto tako razvijamo odnose i sa kolegama na poslu i zapravo gdje god se nalazimo, trudimo se uspostaviti kontakt s drugim ljudima. Dok nedostatak odnosa može voditi usamljenosti, kroz nekakav kontakt s drugima zapravo razvijamo, to jest dobivamo razumijevanje, podršku i neko mjesto na kojem se osjećamo sigurno i prihvaćeno. Ako malo pogledamo u prošlost, odnosi s drugima su nam na neki način pomagali da preživimo i da se suočimo s izazovima. Danas to možda nije u tolikoj mjeri izraženo, ali svejedno imamo potrebu i komunikacije, ali i nekakvog fizičkog kontakta u smislu dodira, zagrljaja, i to je posebice recimo bilo izraženo u vrijeme pandemije ili bilo koje situacije u kojoj smo možda razdvojeni, gdje zapravo ta potreba vidimo da onda se više izrazi možda. Tako da zapravo kroz sve to možemo zaključiti da su odnosi s drugima važni kako za naše psihičko, tako i za tjelesno zdravlje. I koliko god da mi zapravo možemo sami i želimo sami, važno je prisjetiti se da zapravo trebamo jedni druge. Mi puno toga vjerojatno i možemo sami i želimo sami, međutim važno se prisjetiti da zapravo trebamo jedni druge jer smo tako dizajnirani.